Astralni svijet je ispunjen astralnim bićima. Neka od njih su svjesna, druga nisu. U astralnom svijetu postoje razna bića, kao i entiteti. Ova bića imaju i tekako uticaj u našoj stvarnosti. Pa da pogledamo svako biće posebno. Pod 1. Elementali, duhovi prirode. Pod 2. Astroidi, to su ljudske misli, kao i snažne želje. Pod 3. Astralni kliše, to su utisci o radnjama i događajima na zemlji. Pod 4. Egregori, duhovi ljudskih zajednica. Pod 5. Larve, astralna bića uzrokovana lošim mislima i strastima ljudi. Pod 6. Elementarni duhovi, duše mrtvih koje se nakon napuštanja fizičkog tijela sastoje od duha, duše i suptilnog tijela, astrosoma. I pod 7. Astralni dvojnici su astralna tijela živih ljudi koji su privremeno napustili svoje fizičko tijelo. Pa da krenemo prvo od elementala. Među prirodnim duhovima mogu se razlikovati 4 vrste duhova koji odgovaraju 4 glavna elementa prirode. Patuljci, zemlja, undine, voda, vilenjaci, vazduh i daždervnjaci, vatra. Vjeruje se da su neprijateljski raspoloženi prema osobi. Stvaraju klizišta, uragane, ciklone, zemljotrese i tako dalje. Elementali imaju moć u rasponu od duha trave do duha tornada i na jeziku okultista možemo reći da sav zemaljski prostor ujedinjuje milijarde elementala. Uz pomoć magije možete kontrolirati ove duhove, ali to zahtijeva znanje i vještine. Astroidi. Astroidi su slike stvorene ljudskom maštom. Takve ideje se mogu smanjiti i materializirati. Što osoba ima više povjerenja u astroide, veća je vjerovatnoća da će astroidi prodrijeti u materijalni svijet. Kolektivni astroidi su jači od astroida osobe. Mogu se prenijeti niz lanac i zaraziti druge ljude koji su tada povezani zajedničkom idejom. Ne preporučuje se stvaranje negativnih astroida sa ciljem uništenja. Oni su vrlo opasni, a ako se ne mogu ujediniti sa takvim astroidom, vratit će se i napasti svog gospodara. Astralni kliše. To su takozvani astralni otisci ljudske aktivnosti. Oni nose informacije o svakom ljudskom biću i o svim zemaljskim događajima. U zavisnosti od volje, radnji i misli, astralni kliše se mijenja. Što znači da se i budućnost može promijeniti promjenom astralnog klišeja. Egregori.
egregor je još snažniji astralni stereotip koji prozilazi iz društva ljudi ujedinjenih sa jednom svrhu. Ako agresija prevlada u egregoru određeno vrijeme, tada svi članovi društva to počinju osjećati u sebi, da sami joj se više ne mogu oduprijeti. To znači da mentalno slaba osoba odaje misli drugih kao svoje, ne svačajući da ne kontrolira sebe, ali egregor kontrolira njega. Jer cijeli njegov život je usmjeren na postizanje ciljeva koji su u osnovi egregora. Univerzalni egregor je klasična bitka između dobra i zla i svaka osoba treba da shvati da svojim mislima i postupcima doprinosi kotlu zajedničkog egregora. Larve. Što više poroka osoba ima, larve postaju moćnije i održivije. Osoba pod uticajem larvi postaje ljuta, nemirna, razdražljiva, ne spava dobro i ubrzo se razboli. Da biste se riješili larvi, koriste se magične metode poput onih koje tretiraju zle oči. Elementalni duhovi. Kada osoba umre, njegova duša napušta fizičko tijelo i ulazi u astralni svijet. Kada smrt dolazi od nasilja i iznenadnog uništenja fizičkog tijela, čini se da duša nema vremena da shvati šta se dogodilo i nastavlja da luta na mjesta na kojima je osoba bila prije. Nakon 40 dana duša ulazi u suptilnije nivoe koji nemaju nikakve veze sa astralnim planom. Međutim, ljudi su vrlo primitivni, mogu značajno boraviti u astralnom svijetu jer im njihova težina ne dozvoljava da se uzdignu u suptilnije i razvijenije svijetove. Astralni dvojnik. Tehnike stvaranja astralnog dvojnika toliko su raznolike da zaslužuju posebnu pažnju. Svako ko savlada barem jednu od ovih tehnika može postati astralni putnik. Za razne tehnike pogledajte linkove u opisu ovoga videa. Astralni plan obično koriste magičari za magijski rad. Obični ljudi također mogu nesvjesno ući u astralnu ravan, u snu. Astral je tajanstveni svijet drugog svijeta i podsvijesti. Saznajte kako izgleda astralni svijet i ko sve tamo boravi. Ostanite uz kanal Kvantni um. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!